Drevni pojam karma jednako je poznat koliko je shvaćan na različite načine. Taj pojam koji u prijevodu sa sanskrta znači čin ili djelo, povezivan je s pojmovima kazne ili nagrade ili pak s otplaćivanjem dugova svojih djela na razne načine. Prevladavajuća ideja da će se čovjeku u životu događati ono što je on nekom drugom napravio u nekom drugom životu. Najčešće je shvaćanje da se karma odnosi na načelo uzročnosti, gdje namjere i djela pojedinca utječu na njegovu budućnost, na taj način da dobre namjere i dobra djela stvaraju dobru karmu i sretnu budućnost, a loše namjere i loša djela lošu karmu i patnju. Zato je u azijskim religijama karma često povezana s konceptom ponovnog rođenja, no pomni uvid u bit tog pojma pokazuje da se on više odnosi na percepciju svijeta i iskustava nego na neku zamišljenu kozmičku vagu pravde. Stoga će o karmi kao mehanizmu percepcije i o tome kako naš doživlje svijeta određuje ono što zovemo stvarnošću, riječ će biti ovdje, na rubu znanosti. Dobar večer. Mihajlo Pažanin, voditelj budističkog društva Šećen i autor knjige Skrivene poruke tibetskog budizma, ne po prvi put s nama. Dobar dan. Dobar večer. Dobar večer. Danas pričamo o jednoj specijaliziranoj temi koja je u stvari i došla u Europu i općenito sa istoka. A ako negdje postoji jezgra njene tradicije, to je u stvari u budizmu i još nekim također srodnim ideologijama, filozofijama i religijama dalekog istoka. Ali između ostalog, ako je netko, kako bi se reklo, stručnjak za pitanja karme, pitanja onih emisija, tema o kojima smo već razgovarali, kao što je to način umiranja, onda se ti odgovori trebaju potražiti u budizmu. Međutim, karma je daleko danas nadišla kao pojam budizam i ljudi je koristi u svakodnevnom govoru, imaju svakojake ideje o njoj. Pa pomalo rekao bih čak i mistične i uvijek su nekako prožete i religijom i metafizikom. Što biste vi nekako rekli kad bi netko pitao koje danas postoje pogrešne predodžbe o karmi? Što ona zapravo nije? Pa vrijeme u kojem živimo je interesantno vrijeme iz razloga što ljudi polako počinju otkrivati da čitav niz tih znanja koje dolaze s istoka ili iz Južne Amerike ili Egipta ili s različitih destinacija koje nama zvuče vrlo egzotično, zapravo su egzotične prvenstveno zbog kulture iz koje proizlaze. Ono što su ljudi donedavno još uvijek mislili da pri susretu recimo sa tim orientalnim znanjima koje dolaze iz Tibeta, Indije, Japana, Kine, da je njihov izričaj ujedno i njihov sadržaj. Međutim, danas se sve više i više počinje razaznavati da ono što predstavlja jedna kultura je zapravo samo obilježje kulture i podneblja i civilizacijskog trenutka pojedine sredine. I sam izričaj, dakle, uopće ne mora nužno imati veze sa samim sadržajem ono o čemu se govori. Kada je riječ o karmi, tu je vjerojatno riječ o jednoj od tema koja je postala neprivlačnija, a istovremeno i najčešće pogrešno shvaćena zbog toga što se karma vrlo često povezivala sa idejom o sudbini i sa nečim što je na neki način zapisano i predviđeno na način da se mora dogoditi ono što je nekome, reklo bi se, u karmičkom kodu. Međutim, istina je zapravo sasvim drugačija, jer taj strah od karme i taj strah od toga da smo unaprijed predodređeni na način da nam se u ovom životu moraju dogoditi neke stvari koje su van naše kontrole, o čemu je jedna od vaših emisija svojevremeno pričala i gošća Anita Morđani, je zapravo nešto što je ljude navelo na ideju da se strahovito boje ne samo ovog, nego i svojih budućih života, da pokušaju kroz različite tehnike intervenirati u svoje prošle živote i na takav način zapravo promijeniti nešto što na izgled izgleda nepromjenjivo.
Međutim, ta ideja sudbine je nešto što proizlazi iz naše kulture, kao što ideje koje dolaze iz karme dolaze iz jedne kulture koje kad razumijemo, onda se zrcale i manifestiraju svoje sadržaje na posve drugi način. Na neki način se karma, izvor prije 20-30 godina, često puta shvaćala kao neki princip nagrade i kazne, pa onda u njenoj unapređenoj verziji je to bila nekakva akcija i reakcija i slično, ili doživljavanje istih iskustava kakva je čovjek kao nekom drugome priuštio i tako. No, ako to sve nije karma, što uopće karma jest kada bi se opisalo doista jednim tehničkim jezikom, skoro da tako kažem? Još malo o tome što karma nije. Dakle, karma definitivno nije sistem u kojem postoji neki etički, moralni zakon koji je nekog višeg reda, pa ako ga ne poštujemo, onda ćemo biti kažnjeni ili ćemo biti nagrađeni ako ga poštujemo. To je samo, kao što sam već spomenuo, jezik kulture koji mi na takav način volimo razumijevati, jer je to povezano sa nekim našim predrasudima i očekivanjima koje su duboko urezane u nama, da ih zapravo nikada nismo pobliže istražili. Ono što je zapravo karma, kad počnemo pričati o karmi, onda se treba zapravo uvijek krenuti od etimologije pojma i vidjeti da je riječ zapravo o nečemu što se u prijevodu prevodi kao djelo ili čin. I isto tako kada pričamo o učincima karme, onda zapravo kad pričamo o rezultatima, onda zapravo vidimo da je tu riječ o nečemu što je najbliže opisati i razumjeti kao zakon uzroka i posljedice, koji počiva na vrlo jednostavnom principu da sve stvari imaju svoje uzroke i da su sve stvari koje se događaju posljedice odgovarajućih uzroka. Dakle, nema slučajnosti iz razloga što sve što postoji je rezultat interakcije različitih uzroka. I kada razaznamo princip po kojem uzroci dovode do određenog rezultata, onda ne samo da možemo razumjeti zašto do neke situacije dolazi, nego dolazimo u mogućnost zapravo da se kondicioniramo i da zapravo promjenom uzroka mijenjamo rezultate koji će se dogoditi u budućnosti. Kada bi se recimo samu karmu zamijenilo pojmom karakter ili pojmom percepcija, to bi na sličan način djelovalo, zbog toga jer još uvijek nismo razjasnili dovoljno u kojoj mjeri karma zapravo ima ne neke, nego skoro sve veze sa percepcijom i na koji način se zapravo ona, rekli bismo, u cjelini odvija unutar doživljaja čovjeka, kao i sve u ostalom. Tako da, taj pojam karmičke percepcije je već i bio spomenan u kontekstu tibetske knjige mrtvih, ali što u stvari nam pojam karmičke percepcije govori o prirodi karme? Što ona jest i iz koje pozicije bi se zapravo njoj trebalo pristupiti ako pričamo o načinima kako čovjek funkcionira kroz navike mišljenja, obrasce i druge stvari, koje naravno, kako bi se reklo, iste stvari daju iste rezultate. Prema tome, na neki način promjena odnosa prema stvarima je ono što bi moglo možda promijeniti doživljaj stvari. Takve sve te zavrzlame su svedene u pojam karmička percepcija. Pa što se misli pod tim pojmom? Pa zapravo, kad god pričamo o percepciji i ne znajući pričamo o karmi, zato bi bilo zapravo shodno da malo kažemo kako se primjerice iz budističke tradicije razumijeva percepcija. Jer percepcija je zapravo sustav interpretiranja svijeta oko nas. Drugim riječima, mi našim fizičkim osjetilima svjedočimo onom što se događa, ali naša čula nisu sposobna zapravo interpretirati stvari. Oni jednostavno prenose signale, svjetlosne frekvencije, zvukove, okuse, dodire. A interpretacija svih tih utisaka se događa u nama na razini mentalne svijesti. Sad kad pričamo o toj nekoj mentalnoj svijesti koja postoji u nama, ona je zapravo interesantna jer u njoj postoji interpretacija toga što se događa, a to opet na bazi nekih prije spremljenih utisaka koje recimo u današnje doba povezujemo sa idejom o podsvijesti, dok se tradicionalno to povezivalo sa idejom o nečem što se zvalo doslovce skladišna svijest, dakle mjesto gdje su pohranjeni svi utisci koje smo ikada ostvarili u interakciji sa okolinom. Drugim riječima, u susretu sa bilo kojom situacijom uvijek je interpretiramo kroz neki specifičan kod, kroz neki, ajmo to tako reći, modernim jezikom program, kroz koji prepoznajemo neki okvir ono što se događa.
To prepoznavanje ima svoju određenu energetsku frekvenciju koja se stara vremena zvala karma bidža, odnosno karmičko sjeme, i ona ima neku svoju specifičnu kvalitetu. Jednom kad kroz vlastito djelovanje koje počinje na razini percepcije, dakle kroz prepoznavanje koja se onda manifestira bilo kroz riječ ili kroz posljedično djelovanje, ta frekvencija zapravo na neki način oživi i mi smo zapravo na neki način aktivirali jedan dio sebe koji, iako mi toga nismo svjesni, je sada zapravo aktivan u nama zbog jednostavne činjenice da smo, kad smo nešto napravili, da je taj dio se aktivirao i sad zapravo predstavlja ono što se kaže mjesto koje će se ponovo kao takvo aktivirati kad se sretne sa frekvencijom iste vrste. Drugim riječima, ono što se time hoće reći da zapravo karmička sjemena koja postoje u nama se aktiviraju u susretu sa situacijama koje smo prepoznali po određenom kodu. Možete li dati neki primjer iz svakodnevnog života, izmišljanje primjerice neko sreće neko kolegu ili kolegicu kojemu idu na živce, nekima drugima ne ide, njemu baš ide, ili ima neki problem sa okolinom, u obitelji i slično, pa na nekom od tih zamišljenih primjera mehanizam percepcije kako se odvija i kako određeni način viđenja naravno stvara određene akcije koje vuku određene posljedice. Prije toga ste spomenuli karakter. Ono što je bitno znati da mi kao ljudi kada se zapravo pokušamo iskustveno promatrati, onda vidimo da smo mi prije svega biće navika. A kad pričamo o navikama, navike nisu ništa drugo do način interpretacije svijeta oko nas po nekom ustaljenom obrascu. I kad zapravo taj obrazac postane dominantan u nama ili kad skup navika postane dominantan kroz koji prepoznajemo određene stvari, onda zapravo govorimo o nečemu što je postao karakter, dakle nešto što nam je postalo tako blisko, iako je zapravo riječ o naučenom ponašanju. To programiranje koje zapravo povezujemo sa uzrokom i posljedicom počinje praktički još u djetinjstvu, rekli bi na istoku i prije djetinjstva i dolazi već od ranije, i počinje kroz situacije odgoja na koje nalazimo u roditeljskom domu, u vrtiću, u školi, i onda nas zapravo na takav način kodiraju na način da nam prvo što nas uče je primjerice jezik, pa ponašanje, pa geste, pa norme, pa sve one normalne stvari kroz koje djeca prolaze. I tu djeca zapravo i ne znajući osvajaju jedno ponašanje koje nije njihov izbor, nego je izbor okoline koja je opet to ponašanje usvojila ne znajući od onih koji su prije toga u prethodnim generacijama njih na takav način uvjetovali. I ono što se događa je da zapravo ljudi tokom vremena stječu jedan karakter s kojim uopće ne moraju biti osobno povezani, već im je nametnut, ali zbog toga što su od djetinjstva povezani s njim, smatraju ga kao svoj. I jednom kad steknete jednu takvu naviku ponašanja, onda dobijete set vrijednosti za koje vjerujete da su vaše i kroz te vrijednosti procjenjujete svijet. Te vrijednosti počinju prvo od toga da se doživljavate kroz određeni spol. Onda zapravo počinju kroz to da učite interpretirati stvari kroz određeni jezik. Onda počnete interpretirati stvari povezujući sebe s određenim gradom, s određenom nacionalnošću, s određenim krugovima kojima pripadate. Pa se onda zapravo to povezivanje širi dalje na sportske klubove, na partnere, na prijateljstva, na poslove. I vi zapravo dobivate cijeli jedan svjetonazor koji je posljedica zapravo programa koje ste osvojili i sada zapravo svijet interpretirate po tom ključu, iako to nikako nije jedini ključ koji vam stoji na raspolaganju. I ono što ja zapravo volim reći, što ljudi zapravo uopće nisu svjesni koliko smo mi subjektivni u svojim procjenama bilo čega što nam se događa, a istovremeno svoju subjektivnost doživljavamo kao objektivnost. I tu zapravo dolazimo do tog fenomena karme, što zapravo kada pričamo o karmi, pričamo o nečemu što se povezuje i sa idejom karmičke vizije, odnosno sa specifičnog kuta interpretacije onog što se događa, koje nas onda uvjetuje da se i ponašamo shodno tome. Evo primjerice, kada
ste nečija majka. Dakle, kada ste nečija majka, onda zapravo bića preko puta vas, koja neko gleda potpuno drugačije, doživljavate kao vlastitu djecu, ako je riječ, dakle, o vašoj djeci, i gledate ih isključivo kroz taj filter. To isto dijete, kada naraste, bi htjelo možda da ta majka promijeni odnos prema njemu, međutim, majka i dalje misli da ima posla s onim istim djetetom koje je nekad imalo 2, 3 ili 5 godina. I onda, ko što znate, zna doći do razno raznih situacija. Možda je čovjek u međuvremenu 5 banaka opljačkao. Možda, da, možda je skupio koju godinu, ali ga mama i dalje pita da li se toplo obukao i ponio kišobran ako pada kiša. To su sve, dakle, primjeri kako nas ti zapravo filteri, koji su posljedice interpretacije koje imamo, uvjetuju da stvari procjenjujemo po određenom ključu i onda se na takav način i ponašamo prema njima. Zapravo tipični primjer, vidimo li oko sebe poštene i dobre ljude ili lopove i nekakve pokvarene tipove, u skladu sa našom vizijom, naravno da ćemo se ponašati prema njima otvoreno ili ustrašeno i sumnjičevo i naravno da će oni tako na nas reagirati. No, karma se zapravo i cijela priča o karmi ne završava samo unutar vlastitih odnosa prema stvarima za vrijeme sad našeg nekakvog linearnog života, s obzirom da se u budizmu govori i o vremenu prije života i poslije. I također se na neki način na svijet gleda kao jedno vrlo sinkronicitetno mjesto gdje svi igraju neke uloge, pomalo šekspirovski mogli bi se reći, ono, svijet je pozornica i svatko igra svoju ulogu. Sada se tu dolazimo do osnovne činjenice da mi u stvari sa životom komuniciramo kroz odnose s drugim ljudima i ako nam se nešto treba dogoditi, mora se dogoditi kroz nekoga. To bi bilo logično. I tu se pojavlja sad pojam karmičkog poštara. To su ljudi koje često puta optužujemo ili mrzimo, mada u stvari poštara ne mrzimo ako nam donese neku lošu vijest. No, već sama ideja karmičkog poštara koju ćemo razjasniti podrazumijeva da postoji nekakva malo složenija tu, recimo složeniji vez, o čemu su i pričali neki ljudi koji su znali, jer spominjali ste Anitu Morđani, osoba koja je umrla pa se vratila pa je rekla da je život izgledao kao jedna savršena tapiserija. Što bi to označavao pojam karmičkog poštara u biti? Pa, karmički poštar je zapravo nešto što možemo razumjeti kad zapravo ponovimo opet još jednom, da bi ta stvar malo bila još jasnije, da mi zapravo zauvijek živimo u svijetu svojih subjektivnih interpretacija stvari, a zapravo ono što nam se događa je uvijek posljedica toga što vidimo stvari kroz određeni ključ, na određeni način se ponašamo prema njima i kada ih ponašamo, kada ih prepoznamo po određenom ključu, tako se zauzrat ponovo i ponovo odnosimo prema njima. I sad, drugim riječima, ako sve što radimo, radimo s nekim motivom, a taj motiv je bitan element kada je riječ o karmi, onda zapravo način kako vidimo stvari funkcionira na način da kada se primjerice nečeg jako bojimo, ako se nečega jako bojimo, onda zapravo taj strah stvara situaciju da svijet oko nas prepoznajemo tim naočalama i onda se počinju manifestirati stvari koje potvrđuju takvu razinu percepcije. I onda se jedanput pojavljuju ljudi koji na izgled izgledaju strašni, koji su problematični, koji donose probleme u naš život, a zapravo su to ljudi, kao što smo prije rekli da su nekome djeca, a nekome nešto sasvim drugo, nositelji samo onog viđenja kojeg mi imamo o njima. Primjerice, ako nekog vidite kao... Evo, postoje predrasude primjerice ljudima koji su bili u zatvoru. Kad je neko bio u zatvoru, pa čujete da je neko bio u zatvoru jer je počinio neko teško kazneno djelo, iako je on možda odležao svoju kaznu i danas je potpuno drugačiji čovjek. Ako ga vi gledate isključivo kroz jedan takav filter, iz jednog takvog kuta, onda zapravo kroz njega potvrđujete vlastiti strah. I kad ga gledate na takav način i mislite da je on i dalje takav, ne viđajući da vi zapravo projecirate na njega vlastiti strah, onda zapravo ta situacija sve više i više kod vas generira paranoju. I ta paranoja nije nešto što dolazi od njega, nego dolazi od nas samih, ali ga mi povezujemo sa njim.
Jedan moj učitelj voli pričati tibetansku šalu o tome kako čovjek u snu usne da ga ganja demon i dok bježi vrišti od straha i kada dođe do zida počne naricati što ću sad, na što mu demon kaže kako da ja znam, ovo je tvoj san. Drugim riječima, mi u svakom trenutku jedini izbor koji imamo jest kako ćemo se odnositi prema projekcijama koje imamo, jer je najvažnija stvar za shvatiti kada je riječ o karmi da mi uvijek komuniciramo sa svojim projekcijama o stvarnosti, a nikad sa stvarnošću samom. S obzirom da imamo različite mogućnosti interpretacije onoga što se događa, za kakvom interpretacijom krenemo, tako ćemo se prema onom što se događa ponašati i tako ćemo ili stalno potvrđivati jedan karmički obrazac ili ćemo zapravo napustiti određeni karmički ciklus i ući u neki novi. To bi recimo u prevodu značilo dođe neki čovjek koji nam je nešto skrivio ili nas živcira samo svojom pojavom ili nam stvara probleme u životu i u stvari već na tom polju imamo priliku napraviti jedan izbor jer možemo donijeti dva zaključka. Ili osoba nas užasno živcira kad bismo je uklonili, kad bi nestala iz vida, mi bismo bili dobro. Ili se zapitati, čekaj, taj doživljaj je zapravo u meni, a ne tamo. I u stvari ta osoba postaje samo, kako ste prije rekli, okidač, odnosno, no ona je ipak u našem životu jako stvarna, jako uvjerljiva i čini se da je baš ona izvor zla. Evo odmah primjerom. Uh-huh. To je kao situacija kad vam dođe račun na naplatu. Primjerice za telefon. Dobijete račun na par tisuća kuna. Uh-huh. I sad u stara dobra vremena kad su te račune nosili poštari, do duše još ih nose, najrađe bi poštara skinuli jer je poštar donio račun. Međutim, taj račun nije napravio poštar, nego smo ga napravili mi. A poštar je, kao što kaže ona stara izreka, nemoj ubiti glasnika, zapravo samo neko koji je to donio na naplatu. Drugim riječima, ono što je bitno u ovoj priči razumjeti da nam se ne može dogoditi ništa s čim nismo povezani. Postoji ta jedna stara izreka koja dolazi iz budističke tradicije koja kaže je da si ti mene lupio batinom po glavi, ali ako sam ja donio glavu, a ti batinu, nije li odgovornost u najmanju ruku obostrana? I kada pričamo o principima karme, ono što je bitno za razumjeti je da je karma nešto što se s jedne strane događa u smislu da smo privlačni za ono što imamo u sebi. A ono što imamo u sebi su naši stariji odabiri koji su se potvrđivali jako puno puta. I onda kad smo kondicionirani ponašati se po jednom ključu, onda se po tom ključu ponovo srećemo sa sličnim događajima. Međutim, iako smo kondicionirani na takav način, to ne znači da smo zauvijek osuđeni da se ponašamo tako. Jer ono što je zapravo zanimljivo u ovom fenomenu je važno za razumjeti da bez obzira što ta karmička sjemena iz nas narastaju, mi u svakom trenutku imamo slobodu postupiti drugačije. I ta sloboda narasta iz mogućnosti da prepoznajemo ono što se događa, jer kada prepoznajemo, primjerice kad već spominjate poštara običnog sa računom ili karmičkog, aha, dakle nije on bad guy, nego je to zapravo posljedica nekog procesa koji je povezan sa mnom i riječ je o mojoj odgovornosti, onda u tom trenutku zapravo možemo krenuti nekim potpuno drugim putem. Znači, pravo pitanje je uvijek zašto se to meni događa. Točno. I ono što je zapravo zanimljivo, što ljudi prije ili kasnije shvate da im se različite stvari u životu događaju kroz neki ponavljani princip. Primjerice, radite ovdje, imate jedan problem. Odete u Njemačku, imate isti problem. Odete negdje drugdje, opet imate. I onda u nekom trenutku čovjek se stvarno ono što se kaže silom okolnosti počinje prepoznavati da je svim tim situacijama koliko god vanjske okolnosti bile različite zajednička jedna stvar, a to je on sam. I onda u tom trenutku zapravo čovjek dolazi do vrlo zastrašujuće saznanja, a to je da je njegov život doista njegova vlastita odgovornost.
Ali u biti to nije toliko zastrašujuće s obzirom da prvi put ima alat i moć da promijeni, nije tek žrtva tih navika. Kad se već priča o karmičkim poštarima, spominjali ste oni donesu račun, znači nešto si dužan. Što bi to značio pojam karmičkog duga? Uobičajene percepcije su one klasične priče. U prošlom životu si nekom nešto napravio, pa sad će se ili to dogoditi tebi, ili možda ista osoba ili nešto slično ćeš morati iskusiti. Međutim, karmički dug u stvari i opet nas vraća na percepciju i u stvari u bliskoj vezi upravo sa tom idejom da osoba koja nam stvara probleme u stvari nam samo donosi loše vijesti o nama samima i ništa drugo. Što bi, kako biste definirali karmički dug, ako ne onako kako bi to na prvu loptu bilo? Lupio sam nekog prije 150 godina po glavi, pa eto, sad se to i meni dogodilo. Pa, ajmo pričati o jednom zgodnom primjeru. Prvo isto neke tradicionalne šeme koja je zanimljiva. Primjerice, na istoku se smatra da je klasičan moment kako se manifestira karmički dug odnos između roditelja i djeca. Primjerice, ako imate dobro dijete koje se rodi kod problematičnih roditelja, onda je to situacija koja pokazuje da je to dijete imalo neki dug prema tim roditeljima, pa ga sad zapravo kroz suočavanje sa takvim teškim okolnostima mora isplatiti. Ono što je češći slučaj je da imate brižne roditelje sa problematičnim djetetom koji onda zapravo opet su dovedeni u situaciju da nešto s čim na neki način su ostali dužni jednom takvom biću, pa su ga sad dobili na skrb, ne bi li se taj dug poravnao. Ali karmički dug je zapravo posljedica ne sudbe i ono što smo rekli kazne, nego naše fiksacija kada inzistiramo da se stvari događaju u okviru našeg viđenja na svijet. Dakle, problemi s karmom koji se pojavljuju je naš pokušaj da inzistiranje na promjenju na utjecaju na vanjske okolnosti, na rješavanju vlastitih problema izvana. Dakle, što znači izvana? Kroz onu klasičnu šemu da primjerice svoju egzistenciju osiguramo kroz stjecanje imovine, kroz imetak, kroz kuću, kroz obitelj. Na takav način se samo potvrđujući. Dakle, pokušaj da zaštitimo ono za što vjerujemo da karakterizira i donosi dobro našu egzistenciju, a izvan nas je, neminovno nas dovodi do problema. Zbog toga su vanjske okolnosti uvijek nepredvidljive. Inzistiranje da stvari budu po našem nas uvijek dovode u stresnu situaciju u kojem prije ili kasnije zapravo moramo izgubiti ono što bi zauvijek htjeli zadržati. Znači, može se reći u stvari da je svaka percepcija karmička sama po sebi. I sad tu dolazimo do još jednog često korištenog pojma, a to je dobra i loša karma. Pa eto, kako ti je teško, kako ti je dobro, mada naravno i pitanje dobrog i lošeg ovisi o vremenskom osjećku u kojem gledamo, da li gledamo tjedan dana, tri mjeseca, tri godine. Što bi bilo iz ove perspektive dobra i loša karma? Kada se kaže ipak skupio si lošu karmu ili skupio si dobru, na koji način se to prema tom tumačenju dogodilo? Kao što sam rekao, u osnovi je karma kao takva neutralna. Međutim, ona je etički neutralna, ali nije energetski neutralna. Što to znači? To znači da svako naše psihološko ponašanje ima svoju, ajmo tako reći, energetsku frekvenciju. Sad kada pričamo o stvarima koje povezamo s onim što se u jeziku popularne kulture zove loša karma, onda zapravo pričamo o dijelima koje su posljedice straha, pohlepe, mržnje, dakle ljubomore, svih tih negativnih stanja uma u kojima na neki način nastojimo životu nametnuti svoje očekivanja. Dakle, kad god inzistiramo na takvom ponašanju, ono što se zapravo događa je da takva psihološka stanja prati određene energetske frekvencije koje se u tom trenutku aktivira i zapravo to aktiviranje je ono što smo rekli da ostaje u nama. I što se onda zapravo događa? Događa se da, osobito ako je to postao sastavni dio našeg karaktera, prije ili kasnije se neminovno srećemo sa onim okolnostima gdje se susrećemo sa tim istim frekvencijama i energijama koje smo sami oslobađali na van. I onda mi
gledajući izvana, čini se kao da nas neko kažnjava, nas niko ne kažnjava, nego smo jednostavno došli u situaciju da se ponovo susrećemo s onim s čim smo kompatibilni. S druge strane, kada pričamo o dobroj karmi, dobra karma počiva na nekim drugim energetskim frekvencijama koje su povezane sa drugačijim psihološkim stanjama, onima koje zovemo vrlina uma, vrlinama uma, kao što su zapravo otvorenost, nesebičnost, ljubav, susjećanje, radovanje drugima. I to su stanja koje, opet kada o njima pričamo psihološki, imaju svoj energetski kod i kada razvijemo, kao što smo prije rekli, takav filter, takav pogled u odnosu na svijet oko nas, onda takve stvari sve više i više prepoznajemo. Evo dao bi jedan primjer zapravo koji je jednostavan, ali to vrlo lijepo ilustrira. Ima jedna drevna priča kada s Bliskog istoka, kada na putu ka jednom velikom gradu stoji, odnosno sjedi stara baka i dolazi stranac i pita je bako kakvi su ljudi u tom gradu koji je predamnom. A ona ga pita, sinko, a kakvi su bili u gradu iz kojeg dolaziš? Kaže, loši, kvarni, problematični, varalice, ono, grozni. Kaže ona, sinko, bojim se da su i u gradu pred tobom isti takvi. I on ode vrlo tužan. Nakon pola sata dođe drugi čovjek s istim pitanjem i kaže, bako, kakvi su ljudi u ovom gradu? Kaže, kakvi su, sinko, tuda otkuda dolaziš? Dobri, uvijek spremni na šalu, vedri, lijepo raspoloženi, spremni pomoći. E, sinko, takvi su i tu kuda se krenuo. Drugim rečima, dobra i loša karma je naša navika, naše percepcije da vidi stvari dobro ili loše. Kada se priča o ovim energetskim frekvencijama, je li riječ o nečem što bi na neki način bilo uvjetno rečeno doslovno ili je riječ samo o slikovitom i opet pričamo o jezičnom obrascu koji mi koristimo na jedan način, nekoga svača na drugi, u komu stvari nekakva navika razmišljanja u stvarima, naravno stvar određenu misao koja stvara naravno neku riječ, djelo i u stvari ta energetska frekvencija u stvarnom životu uvijek postaje nekakva reakcija na nešto što ti vidiš takvim ili onakvim. Drugim rečima, je li tu riječ o ipak još nekim faktorima ili je isključivo riječ o tom unutarnjem mehanizmu neuroplastike, navika mišljenja, psiholoških obrazaca, skladišne svijesti i drugo? Pa kada je riječ o karmi, ljudi uvijek zanima kada se priča o rezultatima karme, da li se oni događaju u svijetu oko nas ili se događaju nama, da li smo to sve zamislili i kako cijeli taj mehanizam funkcionira. Međutim, ako gledamo iskustveno, kako vidimo svijet, tako ga doživljavamo. To je još davno, davno lijepo opisano u filmu Matrix. I ono što je zapravo interesantno, što kad imate jedan način viđenja svijeta, on ima tendenciju da se neprestano samo potvrđuje. Primjerice, imam jednog prijatelja koji ima sina i dok se voze ulicama, imaju igru da promatraju ko će prvi vidjeti smarta i ko kaže smart, taj je dobio poen. I sad, kaže mi taj prijatelj, kako prije dok nije počeo tu igrati tu igricu sa svojim sinom, nije ni znao koliko smartova ima na ulicama oko nas, ali sad ih odjedanput ima jako, jako puno. Karma zapravo funkcionira po sličnom principu, da mi zapravo u svakom trenutku imamo bezbroj mogućnosti viđenja i interpretacija stvari oko nas, ali smo obično fokusirani samo na ono za što smo na neki način kondicionirani našim najjačim navikama. Tako zvana karmička vizija, do sad smo već naučili. Tako je. Dakle, i ta karmička vizija je poput jednog okvira koji nas ponovo i ponovo gura u jednu specifičnu interpretaciju svijeta, koja ima tendenciju samo potvrđivati se. I sad ako pričamo o energetskim obrascima, ono što je zapravo zanimljivo, što čovjek isto može iskustveno primijetiti, ako čovjek stekne naviku da brine i da kroz taj filter prepoznaje svijet, nekako taj obrazac kao da donosi u naš život zapravo stalno situacije zbog kojih vrijedi brinuti. Ako je čovjek pun straha, onda se pojavljaju takve situacije. Kao isto tako, ako čovjek druge ljude vide kao prijatelje, nekako ga prijatelji svugdje pronalaze. Sad čovjek pita zašto neki ljudi imaju sreće dok neki drugi imaju pegulu. Međutim, odgovor na to pitanje nije povezan s onim što je izvan nas, nego doslovce u našoj interpretaciji onoga što se događa.
I to je zapravo i ljepota i zastrašujući element kada je riječ o našoj percepciji ili karmi, dakle okidačima naše percepcije, da mi doslovce svojim vizijama gradimo svijet u kojem živimo. Drugim rečima, ne prenosimo sa sobom karmu u neke naredne živote, ali prenosimo naviku gledanja i onda opet vidimo isto. Mi, kao onaj čovjek iz zemlje u zemlju koji se selio, pa svaki put isto. Tako je. Mi prenosimo zapravo naviku dekodiranja po određenom ključu i zbog toga zapravo kada gdje god da dođemo, počinjemo kroz taj kut gledanja interpretirati ono što se događa. Ako su već toliko navike mišljenja bitne, naravno da treba na neki način tu nešto učiniti, kako bi se reklo, prepoznat možda navike, promijeniti ih nekim svjesnim napom. Samo moram jednu stvar ispraviti. Dakle, ne navike mišljenja. Dakle, mišljenje je već ono što se kaže krajnji rezultat karme. Dakle, ovdje se radi o nečem što je dublje od mišljenja. Dakle, misao je praktički rezultat perceptivnog koda koji se obličuje na jednoj razini koja zapravo nije svjesna, odnosno nije svjesna u smislu da mi racionalno odlučujemo. Onaj koji je jedan program koji boji našu svijest, koji može biti prepoznat, a kada ga racionaliziramo, samo mu dajemo ime, ali samo ime nije dovoljno da on bude promijenjen. Te stvari je važno znati jer se svojevremeno pojavilo puno škola pozitivnih razmišljenja koji su zapravo sugerirali ljudima da kroz promjenu razmišljenja mogu promijeniti sebe. Međutim, rekao je Prvljavi Hari u svom prvom filmu, Clint Eastwood, pardon, dakle u svom prvom filmu, Opinions are like assholes, everybody has one. I drugim riječima, svi ti naši predumišljaji koje mi imamo ne znače nužno što god mi misle da se time nešto mijenja. Tek kad promijenimo od kut gledanja, stvari postaju drugačije. Jer ključna stvar koju moramo razumjeti da mi vjerujemo u ono što vidimo i dok nešto vidimo na određeni način, čak i ako želimo o tome razmišljati drugačije, dokle god to vidimo tako, ostali smo zarobljeni u istoj karmičkoj viziji. Znači, karmu se zapravo ne može promijeniti na takav način da jedan dan čovjek kaže, ma neću vidjeti oko sebe sve te nervozne, mrgudne ljude. Ja ću stalno sebe podsjećati da je sve u redu i da su to zapravo krasni ljudi koje ja ne poznajem u potpunosti. To baš ne ide tako. Poginut ćete u drugoj minuti. Pravi put kad čovjek želi doista promijeniti nešto u svom karakteru nije da donese novogodišnju odluku od danas ću biti samo dobar, od danas se neću ljutiti, od danas neću biti nervozan, nego da zapravo počne istraživati izvore takvog ponašanja. Zašto sam nervozan? Zašto se bojim? Zašto strijepim? I onda zapravo ono što počinje pronalaziti u sebi, što je vrlo interesantno, je jedan obrazac poput okidača koji ga kondicioniraju da stvari prepoznaje po određenom ključu. Drugim riječima, prije nego što se formiraju naše misli, postoji doslovce mogućnost, ako ste dovoljno svjesni, ako ste kroz primjerice tehnike meditacije produbili sposobnost osvijesti takve stvari, primijetiti kako iz vas narasta poput jedne frekvencije koja vam doslovce boji percepciju. Dakle, kao sjeme straha ili sjeme ljubavi ili sjeme prijateljstva koja u nekom trenutku se prvo manifestira kroz osjetilni dojam, nakon toga se manifestira kroz mentalnu konstrukciju i onda smo dobili taj okvir iza kojeg krene djelovanje kroz govor ili kroz tijelo. Doista je i jest teško pukom namjerom i nekakvim mišljenjem promijeniti stvari. Dovoljno je zamisliti nekakvu vrlo tragičnu situaciju koju se čovjeku dogodi i da proba u takvoj situaciji vježbati pozitivno mišljenje. Baš i neće ići jer jednostavno ne postoji ništa dobrog u tome, barem iz njegovog kuta gledanja koji, eto, možda ponekad za neke teške situacije mora biti doista širok da bi se čovjek izvukao iz neke zamke u koju je u tom trenutku upao. No dobro, mi smo dakle bića navike, imamo tu inerciju, ona nas vuče i tako dalje. I do sad smo već rastumačili nekoliko tih pojmova koji nas uvijek vraćaju na sebe. Znači, karma je zapravo percepcija ili karakter, pa karmička vizija kad se zarobljen u modelu percepcije, karmički poštar je onaj koji je stvara okolnosti da se to ispolji i tako dalje. Karmički dug opet ima tu nekakvu vezu sa vlastitim unutarnjim doživljajima. I sad dolazimo do onog ključnog pitanja, može li se čovjek osloboditi karme? Jer ako se želiš osloboditi karme, moraš nešto raditi. Čim nešto radiš, opet stvaraš novu karmu. Da li ti je percepcija ispravna ili nije, da li stvara lošu ili dobru karmu, ti to u tom trenutku čak i ne možeš znati. Pa
Na koji način, eto, da malo optimizma bacimo na ovu sjenu? Zapravo, ova priča se isto kao i karma i život sad može shvatiti pozitivno i negativno. Ono kao, joj, rob sam svojih programa, ili da pače, sad prvi put imam priliku doista promijeniti okolnosti, a bez da okolo tučem ljude po ulici i tako. Što bi zapravo bio način, jel, može li se čovjek uopće osloboditi karme, jer čim smo u ovom svijetu, već imamo neku percepciju. Ne možemo biti bez ikakve. U jednoj zgodnoj TV seriji Novovijeka je o Marku Polu. Marko Polo dolazi svom taoističkom učitelju i kaže: učitelju, čuo sam za neku zavjeru koja se sprema protiv Kublaj Kana. Što bi bilo najbolje učiniti? A učitelj mu kaže: Marko, mudar čovjek čini nedjelovanjem. Međutim, Marko, vodi računa, ti nisi mudar čovjek. Drugim rečima, potreban nam je hitno jedan odgovor za nas koji nismo mudri. To ste htjeli reći. Ono što želim reći je da se karme ne možemo osloboditi tako da odlučimo da nećemo djelovati, kao u ovom primjeru koji sam spomenuo. Jer kad odlučimo ne djelovati, mi samo sprovodimo odluku o djelu da nećemo djelovati. Što znači da smo zapravo samo ušli u novu razinu zablude, dakle novi okvir gdje sad inzistiramo na svom pokušaju da ne djelujemo. I taj pokušaj zapravo stvara frustraciju koja nema veze sa slobodom, iako se nama kroz našu interpretaciju čini da radimo nešto jako pametno. Stoga se tradicionalno, kada se pričalo o karmi i o tome kako nešto činiti, uvijek prvo pričalo o tome ne kako se u cijelosti osloboditi karmi, jer je za početak to zahtjevan zadatak, jer mi zapravo nismo ni svjesni svih tih interakcija koje postoje u nama, dakle tih kodova, programa, niti ničega od toga. I onda se zapravo tradicionalno, što je model koji slijede i različite religije, radilo na tome da ljudi usvoje određeni etički kodeks, da se počne ponašati na takav način, da počinju razvijati vrline, da počinju pomagati drugima, da razvijaju nesebičnost, da razvijaju pomaganje. Drugim riječima, da razvijaju ona dobra djela koja zovemo moralnim, poštenim i plemenitim. Jer zapravo ta plemenita djela, ono što rade, je da nama počinju stvarati naviku ponašanja koji opet ima svoju određenu energetsku frekvenciju koju će za uzvrat početi prizivati određene karmičke poštare sa drugim preznakom u naš život, a ne samo one loše koje su posljedica sebičnosti, netrpeljivosti, straha i svih onih tendencija kojima smo skloni kad svoj život baziramo na silnim očekivanjima i inzistiranju da budu onako kako bi mi htjeli. I ono što se zapravo tako događa, da prvo na takav način počinjemo stvarati nešto što se zove pozitivna ili lakša karma, koja zapravo generira sve lakše i lakše, odnosno pozitivnije okolnosti u naš život. I onda kako se te okolnosti pojavljuju, onda zapravo s vremenom dobivamo šansu dobiti najbolju karmu od svih karmi, a to je karma koja je povezana sa znanjem o tome kako naša svijest doista funkcionira. Dakle, ne samo kroz interpretaciju, nego kroz njenu kognitivnu, kroz njene kognitivne specifičnosti. Drugim riječima, znanje nam može omogućiti da se počnemo postavljati ono temeljno pitanje ko sam ja, ali da pri tom ne inzistiramo na davanju odgovora. Jer ako dajemo odgovor, onda smo opet ušli samo u novu interpretaciju. Kad dođemo u situaciju da se možemo postavljati pitanje ko sam ja bez da dajemo odgovor na to pitanje, onda počinjemo promatrati izvor od kuda zapravo naše aktivnosti proizlaze. I kada naučimo zapravo te aktivnosti i te naše poticaje doživljavati bez prijanjanja, onda zapravo počinjemo otkrivati da u pozadini tog nekog našeg egoizma, sebičnosti, nesigurnosti i straha koji je izvor svega toga, zapravo počiva ta neka urođena inteligencija i sloboda koja je onda djelatna ne na način da mi ponovo odlučujemo ćemo napraviti ovo ili ono kroz neki karmički kod, nego se ona jednostavno spontano odaziva prema svijetu na najbolji mogući način. To je nešto što se onda povezuje sa idejom o čistoći percepcije, kada ovisno interpretacijama vidite svijet kao božansko mjesto, kao čisto područje u kojem su sva bića čista i savršena.
i kad zapravo vaš doživljaj svijeta ne proizlazi iz potrebe da od njega nešto dobijete, nego jednostavno ga doživljavate meko, bez otpora i onda on zapravo postaje isti takav. Dakle, mjesto u kojem se neprekidno događaju različite stvari s kojima se susrećete, koje zapravo potvrđuju tu slobodu koja je opet posljedica vašeg vlastitog viđenja. Vrlo rijetko se zapravo može pričati o karmi, primjerice u ovih zadnjih 45 minuta ili koliko, a da se ne sagledava karmu unutar onog klasičnog obraca prošli životi i budući životi. Uh-huh. Međutim, iz ove perspektive to je potpuno čak i nebitno, da li reći o rasponu jednog života ili stvarnih ili zamišljenih 20 života. U biti je reći o, reklo bi se, skoro jednoj tehničkoj disciplini koja se može svesti upravo na proučavanje vlastitih modela percepcije, kada bi se na kraju sve svelo na neki naziv. Jedan stari tibetanski učitelj je u jednoj rečenici objasnio sve što trebamo znati o karmi. A to je, ako želimo znati kakvi su nam bili prošli životi, trebamo pogledati kakav nam je život danas. Ako želimo znati kakvi će nam biti budući životi, trebamo osvijestiti kakve izbore prema onome što se događa opet radimo danas. Hvala vam, Mihajlo, i do neke sljedeće prilike. Doviđenja. Hvala. I neka vas prati dobra karma. Ako to uopće nakon svega ovog rečenog ima smisla za reći. Hvala vama na pažnji. Eto, karma, mistificirani pojam koji zvuči pomalo preteće u svijetu nas grešnika, zapravo govori nešto u biti pozitivno, da je ključ za sretni ili manje sretni život u nama samima, jer je riječ o njegovanju naše percepcije, naših odnosa prema događajima. Događaje se zbivaju doduše izvana, ali njihov doživljaj u nama. I zapravo niti jedna sekunda nema nikakve veze s ičime što bi nalikovalo ikakvoj objektivnosti. Zato možemo na izgled mijenjati svijet mijenjajući sebe, jer možemo aktivno utjecati na doživlje svijeta, ali naravno ne prije nego što dokučimo kako radi percepcija. Svađamo se sami sa sobom, pa može se i tako opisati karmu, ali gledano iz te perspektive, bavljanje karmom postaje proučavanje vlastitih automatiziranih obrazaca i navika razmišljanja i ponašanja. U tom duhu, na vama izbor, čeka li vas laka noć.